I oni se prijavljaju svaki dan, evo i to smo zvali smo puno Litvanci, zvali smo Njemci. Doće sigurno 100 Turaka se najavilo, doće Mađara i više od njih, doće zemalja iz okruženja dosta, tako da od 45 zemalja je prijavljeno u federaciji, do sada se 40 njih prijavljeno. Tako da vjerujem da će biti dosta dobro organizirano prvenstvo, će biti sigurno interesantno, borba će biti sigurno dobra. U tajlandski boks je relativno mlad sport u Europi, star i tradicionalan u istoku na Aziji, gdje je od 1826. godine prvi turnir organiziran. Svake godine se bira najbolji borac, ja sam izabran za najbolje borca Muay Thai u 93. godine kad sam osvojio K1 s pomoć Muay Thai-a i oni su me u Hong Kongu proglasili za najbolje borca. To mi je dalo i prednost i mogućnost da mogu dobiti organizaciju prvenstva Europe. Očekivao sam veću potporu i od županije. Split je dao koliko je mogao dati. Mislim da su isto se mogli dati malo više financijskih sredstava, jedni i drugi. Ali eto, imat ću sastanak sa premijerom Plenkovićem i sa gospodinom Petrovim, tako da ću zatražiti da se pomogne određeni dio koji još treba da se završi, da bude sve savršeno prvenstvo i da bude Hrvatska ponosna na ovo prvenstvo. Predsjednik Svjetske federacije je član kraljevske obitelji Tajlanda, tako da imamo dosta utjecajne ljude. Doće gradonačelnik Odese, doće jedan poljski političar, još se nije predstavljeno koji je, što je, ali imat će sigurno VIP osiguranje. Ja se bavim ovim sportom 6 godina, no kickboxingom se bavim 15 godina već. To mi je obiteljski sport, otac, brat, pa evo sada ja, brat mi je trener, tako imamo svoj klub. I eto, od tu je došla ta ljubav prema tom sportu. Očekujem zlatnu medalju jer sam već europska prvakinja u ovom sportu, tako da idem na prvo mjesto i eto, to je to.